Velika kriza, velika panika i najnovije kripto vijesti, sve to u ovom videu, ostanite do kraja, idemo odmah sa mjenjašnicama, idemo sa ovim fadom koji se opet širi, opet je Binance prva tema, pa Kraken, pa ovo, pa ono, by the way, već sam pričao o Krakenu na svom, na svom zadnjem videu, ima video, ima nekoliko objava na, na kripto teme Instagramu, tako da svakako zapratite kripto teme na Instagramu, teme koje su tamo nećemo sada ovdje obrađivati, ima ih tamo 4-5 danas, međutim, što se točno dogodilo, o, jedna milijarda dolara je povučeno sa Binance od 24 sata, Binance nije ni trepnuo. Međutim, morate znati jednu drugu stvar. Kome paše kriza na kripto tržištu, kome paše euforija na kripto tržištu, paše mjenjačnicama Oni zarađuju u oba scenarija. Vi morate znati kad neko prodaje kriptovalute, mjenjašnica zarađuje. Kad netko kupuje kriptovalute, mjenjačnica zarađuje. Kad netko sa mjenjačnice povlači kriptovalute na svoj wallet ili negdje drugdje, mjenjašnica zarađuje. Kad vi stavljate kriptovalute na mjenjačnicu, mjenjašnica i tad zarađuje jer ima fi, onaj fi koji vi nikad vjerojatno niste u životu čitali kad scrollate skroz dolje na bilo kojoj mjenjašnici, ima rubrika zove se fi, pa vam tamo piše koliko košta kad stavljate kriptovalute na mjenjašnicu, koliko košta kad povlačite, koliko kad kupujete, koliko kad prodajete i ovakve stvari kad su veliki odljevi novca i tako dalje, milijarde dolara se povlače, oni zarađuju strašne novce samo na povlačenju. Sutra preko sutra izađe neka pozitivna dobra vijest, svi živi se hvatio za glavu, ajme majko zašto sam povukao, idem brzo vratiti sve natrag. Ipak ostajemo u ovoj kripto priči. I sad korisnik vraća natrag novac ili kriptovalute na mjenjačnicu i oni opet zarađuju. Samo zato jer je on stavio. A onda plus kupovina prodaja, kupovina prodaja. Tako da, kad se ovakve stvari događaju, kad se događa sad ovo opet sa Binance, kao što se događalo prije mjesec dana i prije pet mjeseci, prije godinu dana i prije dvije godine, ako pratite duže, stalno se događa. Ja ću se i sada postaviti na način kao i uvijek ignorirat ću sve, neću pratiti ništa po tom pitanju i samo ću ulagati u kriptovalute, kupovat ću Bitcoin dugoročno i kupovat ću sve ostalo za što mislim da će biti uspješno. Ovakve vijesti me ne interesiraju. Idemo mi na sljedeću temu, vratili smo se opet na 1 trilijon dolara market cap. Juče smo pali nakon 24 dana, međutim opet smo probili 1 trilijon dolara, tako da je to svakako jedna od boljih vijesti i meni je jedna od još boljih vijesti vijest koja dolazi iz Busana. Sad se vi pitate što je Busan, gdje je Busan, to vam je uh, drugi po grad u Koreji. 3 milijuna i 400 tisuća stanovnika ovaj grad ima i oni su odlučili da će postati svjetski kripto hub. Da će po, postati ono za razvoj svih živih projekata, svega živoga, žele omogućiti svima koji žele tamo doći, razvijati, praviti što god žele na blockchainu vezano za kriptovalute otvorena širom vrata im daju. Potpisali su čak ugovor sa minjažnicom Binance i s mnogim drugima. Znači Busan misli, misli doslovno ozbiljno. A ja sam već spomenuo da je jedna kompanija u Rusiji pred otvaranjem tamo kompanija za majnanje, preko 30 tisuća računala i tako, međutim Rusija nestaje na tome nego u toj regiji su rekli svim drugima iz cijelog svijeta god želi doći u Sibir, majnati Bitcoin, tamo napraviti sva postrojenja da će im dati sve žive olakšice samo da dođu. Tako da Pozitivne stvari. Poznat, poznati reper Drake, ne znam koliko vam je poznata ta priča, on se uvijek voli kladiti, međutim kad, kad, god se kladi, kladi se u Bitcoinu, ulaža Bitcoina, ne dolare. Na Super Bowlu je zaradio 1 milijun i 200 tisuća dolara u Bitcoinu. Tako da top vijest, a top vijest mi je i ova sad koja dolazi, Credit Suisse iz Švicarske. Pazite vi to kako banke ne vjeruju uh, kriptovalutama i tako dalje. Credit Suisse je uložio 65 milijona dolara u kompaniju Taurus, kompaniju Taurus i dodali su ih naći u svoju imovinu. Velika, velika stvar. Cathie Wood. Wood je opet kupovala 9 i 200 tisuća dolara je kupila žena dionica Coinbase-a. Wood zaista vjeruje da nas uskoro čeka vrijeme kad će kripto eksplodirati u nebo, kad će sve otići gore, kad će Coinbase biti taj koji će ići toliko jako da oni koji sad kup, kupuju dionice coinbase da će višestruko struko profitirati. I ona to konstantno radi. Što ste vi kupovali ovih dana? Ako još niste počeli kupovati kriptovalute, e onda možete to raditi na minjašnici Kriptomat, Kriptomat svim novim korisnicima, isključivo preko linka u opisu ovog videa daje 20 eura bonus dobrodošlice. Pogledajte još koji video ovdje na kanalu i vidimo se uskoro.